U hidrologiji jedan od većih izazova je izmjeriti protok vode kad je voda turbulentna, ali i kada voda nije turbulentna. Znači kad imamo jako spori protok ili kad imamo jako brzi protok voda. Pogotovo kod brzih protoka postoji opasnost za operatera da on bude povučen u vodu ako se slučajno radi sistemom samosta pa vučemo s konopom. Zato je jedan australski hidrolog rekao pa mora postojati pametniji način ako postoje dronovi koji lete po zraku i rade točno kaj ko hoće bez da čovjek mora puno razmišljati, zašto se ne bi to prilagodilo i upotrebi na vodama, to jest rijekama. Čovjek rekao, sjeo, započeo i napravio je Surfbee. Ovakav mali, kad je najmanja verzija, do ovako veliki autonomno plovilo koje je namijenjeno za hidrologiju. Sad čovjek reći, pa ok, postoje autonomna plovila svakakva, na daljinske upravljače, pa sve to ima. Sve to postoji, ali ona fale obično onu jednostavnost drona. A jednostavnost drona da mu kažeš točka A, točka B i sad mi molim te pređi od točke A do točke B određenom brzinom i pritom mi drži, što je u hidrologiji jako važno, pramac cijelo vrijeme u istom smjeru, znači u smjeru odakle teče voda. Evo, rečeno, učinjeno, kako bi Njemci rekli, Surfbee je to gotovo rješenje. Na daljinskom upravljaču imate Android screen u kojoj kliknete točka A, točka B, brzina ta, smjer ovoga čamca taj, enter i čamac pređe. Imali smo priliku predstaviti ga i pred kolegama iz Državnog hidrometeorološkog zavoda i mogu reći da su bili, ne smijem reći baš oduševljeni, ali bili su jako zainteresirani i fasciniralo ih je da je tako lagano to moguće. Ok, mi smo radili na Savi, na kojoj je bio prilično velik protok taj dan, pa se mali čamčić mučio jer je bio na svojem maksimumu, postoji jača verzija koju nismo imali. No kolege su rekli da oni na velikim vodama baš ne bi koristili takvu opremu, ali na svim manjim protokama kažu to bi bilo savršeno. Jer u principu jedan čovjek može onda otići na teren. Naravno, sigurni uvijek kad su dvojica, ali ako je nužda, može jedan čovjek sam otići i za čas je gotov smjer. Znači, Surfbee, naš novi proizvod za hidrologiju. Probajte, nazovite, imamo mogućnost vam ga demonstrirati.